Gospodine Štrbac. Nikada Hrvati nisu niti namjeravali živjeti sa Srbima u bivšoj Hrvatskoj. To se sada najbolje vidjelo na ovim zadnjim primjerima njihove agresije i na zapadnu Slavoniju i sad na Dalmaciju, Liku, Baniju i Kordu. Mi smo to, svi koji smo bili u situaciji da razgovaramo sa međunarodnim faktorima stalno i upozoravali i spominjali da Hrvati ne žele s nama, a mi da s njima ne smijemo, da nam se ne ponove do sada učinjeni genocidi. A ima dovoljno razloga da kažemo i da ne želimo. I dakle, ne samo, ja sam zato i upotrebio ovaj pojam ne smijemo jer je on jači od onoga ne želimo. I ne želimo i ne smijemo, jasno. Zato je potrebno prvenstveno bilo sačuvati našu biološku masu, ljude. Moglo izginuti civilno stanovništvo, žene. Znači, nama treba biološka masa za nešto što će, nadam se, uslijediti. Na dan najnovije agresije na Krajinu, moje udruženje Veritas napisalo je pismo Butrosu Galiju u kojeg ga upozorava otprilike na ovakve slučajeve, na jedan neviđen masakr koji će se desiti nad srpskim stanovništvom, zbog čega se na kraju i odlučilo da se ide u egzodus, da se narod sačuva.